Dakle, večeras, kao što vam je poznato, izravno prenosimo susret 14. kola Savezne lige košarkaša, susret Šibenka Partizan. Utakmica koja je, što se dna prvenstvene ljestvice tiče, napravila prvenstvo još zanimljivim. Naime, Olimpija je kod kuće izgubila od Jugoplastike, a večeras još igraju Budućnost Dvorac, Rabotnički Zadar, Sloga Bosna, a sutra također uz izravni prijenos Crvena Zvezda i Cibona. Večerašnji dvoboj sudit će Stasir Burija iz Ljubljane i Siniša Sekulić iz Rijeke. Na Baldekinu je oko 1200, možda 1500 gledalaca. Dakle, dvorana nije Žurić, Matić i Šarić. Reprezentativac Žurić, još jednom Šarić. Visok, vrlo visok skok. Na Matiću prekršaj Grbovića. Na liniji slobodnih bacanja Nebojša Matić, koji je u Šibenku došao upravo iz Partizana. Šarić na Grbović, upravo ima taj dvoboj. Opet vrlo visok. Marić. Još jednom Vilpan. Prekršaj. U igri ovisi o Vilpanovom raspoloženju. To je igrač sa najvećim mogućim oscilacijama. I gotovo da bismo rekli, ako odigra Vilpan, odigra se i Partizan. Vilpan. Vrlo teška pozicija, ali nije uspio Marić. Ali u toj lepršavosti nerijetko zna napraviti potez više. Sada nova treća lična greška Gulina. On potvrđuje ovo o čemu smo malo što govorili. Nedostatak iskustva protiv jednog tako na drugoj strani iskusnog igrača kakav je Vilpan, donijemo je već tri prekušaja. Savović, evo i njegovog prvog koša, 12-10. Odlično prema Grboviću, međutim Grbović je stajao na liniji, lopta za Šibenku. Grbović. Sedmi prekršaj Šibenke je bio onaj Šarićev prekršaj, prema tome Šibenčani su iskoristili bonus. Partizan ima pet prekršaja na liniji slobodnih bacanja. Milenko Saović. Ovaj godine je odličan. Grbović. Ponovo je loptu prihvatio Gulin. Šarić. Biće. Šarić. Dabić. Gulin. I još jednom Dabić. Matić. Šarić. Đorđević u protuakciji. Đorđević, lična greška Dabića. U prvom dijelu prvenstva u Beogradu Šibenka je igrala izvrsno protiv Partizana, bila na pragu pobjede. Sjećate se, ta utakmica također bila izravno prenošena. I u ovom susretu četvrto i sedmo plasiranog naše lige rezultat do kraja biti neizvjestan, što će dati jednu kvalitetu zanimljivosti
ovoj utakmici. 28-23, a vodi Šibenka, 8 minuta, 50 sekundi prije odmora. Dabić. Pogriješili su Šibenčani, Đorđević, Vilpan i naravno to će sada biti minuta odmora za Šibenku. Šibenke. Saović. Lična greška Saoviću u napadu. Ime je i Partizan iskoristio bonus. Šarić je najefikasniji igrač. Šibenke 11 koševa do sada. Vrlo je zanimljiva rubrika skokova u kojoj je još uvijek sa 5 u Šibenki Žurić, Dabić, Šarić, 3 Gulin. Kod Partizana dvije lične greške, no mu ubilježimo i treći skok, i to skok u napadu. Vilpan, 35-29, prodor Vilpana. 8 njegovih koševa. Prvi strilac Partizana je Marić sa 10, drugi Vilpan sa 8 koševa, treći Savović sa 6. 35-31, Šarić. Marić usuđena lična greška. I to treća. Vrlo je snažan Šarić u naletu, ima 100 kilograma, robustan. Kad krene u akciju, vrlo ga je teško zaustaviti. Na drugoj strani vrlo je iskusan Marić, igrač koji ne radi prekršaje bez nekog posebnog razloga. 15 koševa Šarića.